Haris Džananović je višegodišnji volontir Crvenog križa Novi Grad. Ovaj student mašinstva, koji je također inovator, trudi se da što češće svoje slobodno vrijeme provodi na terenu i tako pomogne socijalno ugroženim porodicama. Veoma je potrebno, znači, pomagati socijalno ugroženim porodicama. Mi živimo u Sarajevu i radimo na najvećoj općini i stvarno imamo mnogo socijalno ugroženih. To smo mogli da vidimo na terenu, mnogo smo porodica obišli, tako da im je jako potrebna naša pomoć. Poneke porodice čak šta više nemaju ništa osim te naše pomoći kada dođemo i kada ih obilazimo. Zbog vašeg zdravlja, znate. Kako si? A u jednom od takvih brojnih domaćinstava smo zatekli Džemilu Kadriju i Salku Beganovića, koji isključivo žive od ovakve vrste pomoći. Nama je ova pomoć vrlo dobro došla. Mnogo vam hvala na svakom koraku. Na ovakvom je kijametu kad ti ne znam te šta dođe, kuće ti bolje. A nemam pomoći niko. Neću. Evo, to mi je pomoć. Ko će mi dat pomoć? Djeca mi dadnu. Eno gdje mi je luk što su mi donijeli i kumpire, to su mi djeca dala. A para ne, niko ne daje. Crveni križ Novi Grad, pored jednokratnih paketa pomoći, dnevno pripremi nekoliko stotina obroka. Obroci i kompletan rad zasnivaju se na donacijama građana i nemaju definisano finansiranje institucija. Ovaj problem produbio se posebno tokom pandemije. To su mladi ljudi, mladi bračni parovi sa djecom, trudnice, znači imaju već jedno malo dijete, žena je u drugom stanju, ostali su bez posla, imaju kredite jer su mislili da će to sve ići u onom pozitivnom smjeru i našli su se u situaciji da bukvalno nemaju dati djeci šta da jedu. To nam je još najteže. Vrata Crvenog križa su uvijek otvorena za sve ljude dobre volje koji žele pomoći. Donirati se mogu osnovne životne namirnice, hrana za djecu i odjeća, a također je moguće uplatiti novac kako bi volonteri mogli obezbijediti sve potrebe korisnika.